Da, mi smo danas kupili klub, ali ga nismo kupili sebi. Kupili smo ga svim građanima grada Osijeka, svim ljubiteljima nogometa u gradu Osijeku. Dva motiva su mene osobno vodila kroz cijeli ovaj pokret preuzimanja NK Osijeka. Ta dva motiva će biti naši barjaci u daljem djelovanju. Jedan je Osijek navija za Osijek, a drugi je da pokrenemo grad kroz nogometni klub Osijek. Na meni je i na gospodi s moje lijeve strane da promijenimo percepciju nogometa kao elitističkog djelovanja, da približimo klub gradu i da grad približimo klubu. Bez vjere svih građana i svih vas ovdje prisutnih to je nemoguće. Sve ćemo napraviti da NK Osijek stavimo grad jednakosti sa gradom Osijekom. Nismo potpuno susili dokle god na osječkim igralištima ne vidimo djecu među onom morem Ronalda i Mesija, djecu u Osijekovim dresovima, Aljoše Vojnoviće, Kneževiće, Šorše i tako dalje. Nismo do kraja uspjeli dok NK Osijek ne bude glavna tema u gradskim kafićima na dan i dan pred utakmicu. Nismo do kraja uspjeli sve dok sinovi ne krenu vući očeve na utakmice toliko da su već očevi iscrpljeni od tog nogometa. I ponoviti ću opet, Osijek će navijati za Osijek i nogomet će pokrenuti grad. Imamo tu nesreću u sreći da na istoku Hrvatske nemamo puno svjetlih točaka. Neka Osijek bude najsvjetlija točka i neka nas znaju po nogometu u gradu Osijeku. Hvala vam.